A što su konkretno od vlasti zahtijevali građani okupljeni ispred zgrade državnih institucija, zna kolega Slaviša Starčević. Slaviša, jesu li se prosvjednici razišli i hoće li prosvjedi sutra biti nastavljeni? Nisu se razišli okupljeni građani Sarajeva ovdje ispred zgrade parlamenta iz razloga što žele da im se striktno obeća kako će sutra na sjednici Predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine biti zakon o jedinstvenom matičnom broju Bosne i Hercegovine i ovo prijevremeno rješenje za njih nije rješenje, kažu, jer ne žele da primaju nikakvu milostinju. Što se tiče samog rješenja, odnosno prijevremene odluke, mi smo danas pokušali da dođemo, odnosno dovedemo ovdje ispred zgrade parlamenta i predsjedavajućeg savjeta ministara i ministre u savjetu ministara, no sve što smo dobili jeste objašnjenje šta ova odluka znači, odnosno šta nakon 180 dana. Dobili smo objašnjenje da neće sva djeca koja dobiju matični broj od sutra i u narednih 180 dana ostati bez istog, već je to trajno rješenje i oni će moći da imaju i sva druga dokumenta poput pasoša i tako dalje. Što se tiče onoga što će se dešavati nakon 180 dana, ono što smo također dobili informaciju jeste da parlament za tih 180 dana mora usvojiti jedinstveni zakon o matičnom broju, ili će ova odluka biti ili produžena ili će biti donešena neka nova, prijevremena odluka. Pored mene je Šemsudin Maljević, jedan od okupljenih građana ovdje pored parlamenta koji je čitav dan ovdje sa i roditeljima i nekim drugim aktivistima, nevladinom sektoru. Gospodine Maljeviću, kako vi komentarišete ovu prijevremenu odluku koja je, čini se, nije zadovoljila naročito one čije bebe čekaju svojih 13 brojeva? Ovako nešto ne smije nikoga da zadovolji. Kao što sam rekao, već odluka kao rješenje ovog problema je milostinja. Dakle, to je zamazivanje očiju, to nam radi već godinama. Kada mogu u pola sata riješiti neke stvari koje se tiču njihovih plata i pozicija, mogu i ovako važan zakon da riješe. Kad već govorimo o zakonu, dakle, na osnovu odluke se ovako bitno pitanje nigdje na planeti ne rješava. Dakle, ne postoji nigdje odluka koja tretira problem jedinstvenog matičnog broja. To je zakon. Dakle, oni moraju donijeti već 2 godine, skoro 2 godine oni razvlače ovu problematiku i kao sad će je riješiti. Mislim, kao da do sad nisu radili na tome i da su bili ozbiljni, to bi uradili. Danas, umjesto što su radili na kreiranju te odluke, mogli su raditi na doradi prijedloga zakona koji bi već sutra ujutro išao prema parlamentu. Naravno da im to nije padalo na pamet jer će čitavu priču razvući još 2 godine. U međuvremenu se dešavaju takve stvari da, na primjer, u hitnom slučaju kao što je riječ o djetetu 2 ljudi koji su sa nama ovdje večeras, ne može izaći vani na liječenje, to nije jedini slučaj, djeca imaju problema različitih vrsta i njihovi roditelji, a to je posljedica nerada. Dakle, još jednom ne želimo prihvatiti odluku jer je to milostinja, to je čisto da nas se skine s dnevnog reda, mi hoćemo prijedlog zakona koji će sutra ujutro ući u parlamentarnu proceduru. Evo, samo za kraj pitanje, ovdje se okupilo, malo čas je bilo oko 200 građana, sada je nešto manje. Očekujete li malo veću podršku s obzirom da nismo naučili u Bosni i Hercegovini na neke proteste u kojima će se odazvati veći broj građana, odnosno koji će animirati prije svega vlast da učini nešto bolje za svoje građane? Pa vidim da nismo, onoliko koliko se trudimo oko ovih stvari, toliko i dobijamo. Dakle, ta činjenica da nemamo jedinstveni matični, da nemamo taj problem riješen, možemo zahvaliti samima sebi. To što nas ljudi nisu podržavali do sada, vidjet ćemo da li će sutra. Cijelu noć smo odlučili ostati ovdje. Ovaj dio ovdje, ovaj ulaz u zajedničke institucije je blokiran. Mi smo odlučili cijelu noć držati ga blokiranog i držati ga blokiranog sutra. Ovdje ima oko 100-njak ljudi, danas je bilo nekoliko stotina, pristiže nam večeras još ljudi, dolaze nam ljudi iz drugih gradova. Iz Mostara ovdje ljudi? Da, i iz Mostara, iz Konjice, iz drugih gradova, također iz Tuzle. Nećemo se pomjeriti cijelu noć, zahtijevam, ne tražim, nego zahtijevam svojih sugrađana da nas podrže i večeras, noć je hladna, da nam dođu, da nam daju podršku, da nam pomognu u tome što ćemo bdjeti cijelu noć, a ujutro u 10 sati, dakle razlog zašto ovo radimo jeste da ih bukvalno čekamo. Mi svoje sugrađane
ćemo čekati cijelu noć i ujutru u 10 sati kada počinje sjednica parlamentarne skupštine, da dođu da nas podrže, da ih pritisnemo, da ovaj zakon riješimo jer su nam djeca u pitanju. Prije svega se ovo odnosi na roditelje, a i na sve druge, ali prije svega na roditelje čija djeca direktno ispaštaju, mogu slobodno ne izaći večeras ili ujutro, ali nek se ne pitaju zašto mu dijete nema jedinstvenog matičnog broja. Hvala vam puno. Hvala vama. Dakle, čuli ste, protesti se nastavljaju sutra od 10 sati. Kada je planirana i sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine? Studio.